Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu analiziranja i predstavljanja Bybit kripto mjenjačnice. Danas ćemo pričati o jednoj vrlo zanimljivoj specifikaciji koja zaista približava kriptovalute svakodnevnom korištenju. Pričamo konkretno o Bybit kripto kartici. Bybit kripto kartica omogućava da jednostavno pretvarate i trošite kriptovalute u svakodnevnom svijetu. Znači, poanta sama oko kriptovalute je ne samo da zaradite trgovanjem i kupovanjem, nego da jednostavno i efikasno možete to potrošiti u svakodnevnom životu. Znači, putem kupovina online, ali isto tako putem kupovina fizički u trgovini ili plaćanje putem kartice. Pa pogledajmo što nam je Bybit pripremio. Možemo vidjeti vrlo zanimljiv grafički prikaz, naravno i prikladan za ove blagdansko razdoblje. Možete se osobno i prijaviti da dobijete Bybit karticu nakon što ste se registrirali i napravili svoj račun. Neke specifikacije koje Bybit nudi je svakako da možete i dobiti do 10% cashbacka za korištenje, odnosno ukoliko koristite kripto mjenjačnicu Bybit. Ovdje možete vidjeti primjera radi kada je korisnik dobio 10 USDT-a, čisto primjera, odnosno protuvrijednosti od 10 američkih dolara. Isto tako, jedan od uvjeta je da biste dobili 10% cashback, da morate potrošiti minimalno 150 američkih dolara. Sljedeća stvar je da možete zaista bilo kada i bilo gdje potrošiti vaš kripto ili jednostavno fiat novac koji imate na Bybit kartici. Možete odabrati da potrošite kripto ili fiat novac. Od fiat novca naravno dostupan je USDC, a od strane kriptovaluta dostupne su zaista različite kombinacije kriptovaluta, naravno najpopularnije Bitcoin, Ethereum, XRP, TON, USDT, USDC itd. itd. Ovdje možemo vidjeti partnere koji zaista podržavaju i primjenjuju ovakav način plaćanja. Isto tako i možete dobiti cashback ukoliko koristite i plaćate putem njih. Možete vidjeti druge pogodnosti, odnosno čisto primjere kako možete dobiti povrat, odnosno cashback. A ono što vam je svakako i zanimljivo su dodatne specifikacije na koji način možete izvršiti plaćanje. Ovdje je primjera radi da možete virtualno ili zapravo instantno potrošiti Bybit kartice koje su kompatibilne sa Apple Payom, Google Payom i Samsung Payom. Možete i zaraditi isto tako povrat na 8%, isto tako ne postoje određene naknade, pogotovo niti godišnje, i možete isto tako podizati USDC besplatno sa većini bankomata. Isto tako putem putovanja možete koristiti Bybit karticu. Naravno, najvažnija stvar je protekcija. Bybit zaista jamči sigurnost, odnosno protekcija je na visokoj razini i jednostavno ovdje možete vidjeti grafički, odnosno vizualno prikazano kako možete kreirati i dobiti Bybit karticu. Koraci su vrlo jednostavni, potrebno je napraviti Bybit račun ukoliko ga već i nemate, odabrati, odnosno verificirati osobne podatke i dokaz adrese i nakon što je odobreno možete već početi koristiti odmah Bybit virtualnu karticu. Isto tako možete dobiti određenu nagradu, u ovom slučaju 50 USDC-a kao božićni poklon. Za ostale informacije i detaljnije proučavanje ovih mogućnosti možete posjetiti Bybit web stranicu gdje možete dobiti odgovore na konkretna pitanja. Toliko u ovom videu i do sljedećega puta. Lijep pozdrav!